A pre nego što kupite patike i sat koji meri aktivnost, svako bi trebalo da proveri vrednost krvnog pritiska, nivo šećera u krvi, stanje srca i pluća. Da li je došlo vreme da na rekreaciju ne možemo bez gadžeta, na primjer? I da li znamo da čitamo ono što nam mobilni telefon govori o našem srcu i krvnom pritisku? Uostalom, da li gadžet može da zameni lekarski preglede? O tome govorimo ovoga jutra sa doktorkom Marijom Anđelković iz Udruženja za medicinu sporta Srbije. Dobro jutro, Marija, dobro nam došli. Dobro jutro. Pre trčanja, osim patika, što je još potrebno obavezno da uradimo? Kao što ste lepo rekli u najavi, svako ko kreće da trči ili ima fizičku aktivnost koja je mnogo veća u odnosu na prethodnu, ili prethodno nije ni postojala, po pravilu bi trebalo da uradi jedan sportsko-medicinski pregled, najdetaljniji i za njega najbolje da uradi test opterećenja. Šta se tu uradi? Znači da oni dođu kod doktora koji se bave time, da kažem sportskom medicinom, koji osobu koja želi da trenira opterete maksimalno sa idejom da će tokom svog treninga narednih dana ili meseci, svejedno, imati slično opterećenje i u tom trenutku on treba da zna da njegovo srce može da izdrži tu vrstu napora, a još nešto što je vrlo važno i danas, eto, ljudi se više čitaju o tome, on time otkriva u stvari koje su, kakva je njegova kondicija. On dobija neke vrednosti i u stvari sve ovo negde govori o tome da ljudi treba da nauče neke brojeve o sebi. To znači da znate koliki vam je pritisak, koliko imate težinu, procenat masti, koliko ste prešli tokom dana kilometara, koliko vam je maksimalna aerobna potrošnja i tako dalje, koliki vam je puls tokom treninga. U principu svi ovi gadžeti, kao što ste vi lepo rekli u najavi, sve ovo što je postalo popularno, ima negde ideju da čoveka nauči o neke brojke o njemu. E sad, ono što je negde zamka svega ovoga, to je da ljudi se oslone samo na monitoringe fizičke aktivnosti, srčane frekvencije i tako dalje, a da ne odu kod lekara. To je u stvari... To je greška. Da, to je jedna zamka, zato što trebate mnogo da čitate, da budete dobro edukovani, da ono što vidite na svom malom satiću, koji može da varira od toga da je vrlo jednostavan do stvarno divnih gadžeta koji postoji, pružaju divne informacije, trebate da umete da budete dosta edukovani da biste stvarno mogli da se oslonite na to i da negde kažete da vama ne treba pregled. U prevodu, pregled vam uvek treba. Znači, gadžeti su okej, ali pregled uvek treba. Šta je pravilna rekreacija? Pa pravilna rekreacija je ona u koju vi praktično, u stvari pitanje je šta je cilj vaše rekreacije. Znači, to je možda tačnije. Danas ljudi sve više vežbaju iz različitih ideja. Znači, imate danas ovu epidemiju trčanja gde ljudi trče sa idejom da istrče polumaraton, maraton i oni se u stvari spadaju u grupu rekreativaca koji negde prelaze ove profesionalne, da kažem, sportiste ili barem toliko treniraju. Trebate da trenirate, da se bavite rekreacijom na tom nivou gde vi u stvari ne oštećujete svoje zdravlje, već naprotiv fizička aktivnost doprinosi dobrobiti vašeg zdravlja. To je u stvari ono što je pravilna rekreacija i dok god ste vi u tom opsegu, vi u stvari nemate nikakav rizik po zdravlje. Rizik nastaje kada, kako bih rekla, svoje zdravlje niste proverili, pa ono zbog intenziteta vašeg vežbanja postaje ugroženo. To nije pravilno. Koji je maksimalan broj otkucaja koje srce može da postigne u napadu? Najlakše se računa i možda popularno za ovakvu vrstu, da kažem, negde kratke informacije, kada od broja 220 oduzmete godine vašeg života i dobijate u stvari 100% vašu maksimalnu srčanu frekvencu. U zavisnosti od toga šta je ideja vašeg treninga, vi gledate u kom opsegu trenirate. Naprimjer, neko hoće da trenira tako da utiče na onaj takozvani fat burning, smanjenje telesnih masti, što je danas vrlo popularno, ili u stvari da negde ima neki srednji opseg treninga, on trenira na 70% te svoje maksimalne frekvence. Većinom ljudi koje danas vidimo i da trče i bavi se fizičkom aktivnošću, možda nisu dovoljno upućeni, prave jednu grešku, a to je da dobar deo svog treninga drže frekvencu iznad 80, čak i do 100%. Što znači da vi praktično neki sat, dva, koliko vam traje trening, držite vaše srce u maksimalnom naporu, a pitanje je da li je to ideja, da li vam to uopšte treba. Da li je to potrebno, da. To je ono o čemu smo pričali na samom početku. Da li je pešačenje isto dobar vid aktivnosti, da li je možda bolje od trčanja? U stvari najpopularnije. Kada pogledate najsigurnije, najpopularnije je takođe efektivno. Prema preporukama Svetske zdravstvene mi bi trebali da pređemo 10.000 koraka dnevno. Ako imate neke od ovih merača koraka, vidjet ćete da to uopšte nije lako. To je negde oko 8 km, nekada je bilo 5 km, sada povećavaju sa idejom da mi budemo što aktivniji, ali preći 10.000 koraka kada pogledate na svom meraču nije uopšte jednostavna stvar. Znači, za to i tokom dana praktično morate da imate barem neki segment od pola sata intenzivnog hodanja koji morate da zadovoljite. Ali recimo da je to recept za zdravlje. U stvari, to bi bila ova rekreacija koju vi pričate, zdrava rekreacija. I kako onda da nađemo taj balans između gedžeta, lekara, na šta... Idite kod lekara, dobijete od lekara u stvari potvrdu da vi možete da trenirate i da na maksimalnom opterećenju vašeg srca vi nemate opasnost, a onda u okviru svojih vrednosti birajte šta želite da radite i u stvari negde pratite ove svoje vrednosti, ali budite sigurni da one ne mogu da naštete vašem zdravlju. Eto, to je moja preporuka. Prvo pregled, pa onda gedžeti. Hvala za gostovanje. Hvala vam.